Dobar dan vam svima. Ovo je ključna tema u hrvatskom političkom prostoru. Mi imamo ključ kako se to rješava, ključ Hrvatske. Dobrodošli na našu tiskovnu konferenciju. Ustavni sud Republike Hrvatske još 2010. godine predao je Hrvatskom saboru jedan podnesak u kojem upozorava na nezakonitost i nelegalnost parlamentarnih izbora, sa stavom da nije zajamčena jednaka težina glasa svim biračima u Republici Hrvatskoj. Javni je dokument, imam ga ovdje, moći ćete ga poslikati. I da kao takav izborni sustav u Hrvatskoj nije u skladu sa Ustavom i zakonom. To bi de facto značilo da su posljednja 4 izborna ciklusa nelegalna, da je i ova Vlada Republike Hrvatske također nelegalna. To je rekao Ustavni sud. Naime, Zakon o izboru zastupnika u Hrvatski sabor predviđa, odnosno propisuje, da razlika u broju birača po izbornim jedinicama ne smije odstupati više od plus minus 5% u odnosu na prosječan broj. Od početka nijedni izbori nisu održani u skladu sa tom odredbom zakona, a s vremenom je situacija sve gora i gora. Osim navedene nezakonitosti postoji još jedna. U istom zakonu propisano je da se mora voditi pri određivanju izbornih jedinica, da se mora voditi računa o zakonom definiranim granicama županija, gradova i općina. Od 10 izbornih jedinica u Republici Hrvatskoj samo 3 izborne jedinice poštuju tu odredbu zakona. Ostalih 7 ju krše. I sve te informacije Hrvatski sabor ima već 12 godina, da citiram Ustavni sud sa zaključkom: na predstojećim izborima 2011. godine za zastupnike u Hrvatski sabor međusobna odstupanja u broju birača mogla bi postati neprihvatljiva s ustavno-pravnog aspekta. Te je zahtijevao Ustavni sud neodložnu potrebu izmjena, odnosno dopunu navedenog zakona. U znanstvenom radu kojeg je napisao autor postojećih izbornih jedinica, po njegovom vlastitom priznanju, profesor Stjepan Šterc, navedeno je, također imam ovdje i taj rad, možete ga posnimiti, da je na izborima 2015. i 2016. godine taj nesrazmjer dosegao čak 15%. A prema popisu stanovništva iz 2021. godine projekcije su da bi u izborima koji bi se mogli održati za mjesec dana ili za godinu dana ili na sljedećim parlamentarnim izborima, taj nesrazmjer mogao biti čak do 25%. Po cijenu svega ne možemo dozvoliti da nas HDZ vuče za nos. Izmjena izbornog zakona ključna je za napredak Hrvatske i on se mora izmijeniti. Mi danas ovdje najavljujemo borbu za jednakost prava glasa svih birača u Hrvatskoj i nećemo odustati dok se ne uvaže naši pravni argumenti. Dakle, u Ustavnom sudu Republike Hrvatske upućujemo podnesak za ocjenu ustavnosti zakona o izbornim jedinicama na temelju svega ranije rečenog, a nakon toga na potezu je Hrvatski sabor. Kao nevjerojatna posljedica ovog lošeg izbornog sustava, činjenica je da nakon izbora 2020. parlamentarnih izbora 2020. godine imamo parlamentarnu većinu od 76 saborskih zastupnika koja je dobila 140.000 manje glasova od parlamentarne manjine koja broji 75 zastupnika. I to kad izbacimo sve one glasove stranaka koje nisu prošli izborni prag. Dakle, egzaktno je prekršena volja birača, osnovno načelo demokracije, vladavine većine, i jasno je pokazano da glasovi nekih birača vrijede više od glasova nekih drugih birača. Spremni smo ovdje ispred Ustavnog suda i Sabora i kampirati, ali ovaj izborni zakon se mora mijenjati. Dakle, činjenica je da u Hrvatskoj ne vrijedi svaki glas jednako, da HDZ nije sposoban 20 godina promijeniti izborni zakon, da nisu sposobni urediti popis birača. U takvom sustavu, u kojem su izbori nezakoniti, u kojem pravo i pravda ne postoje čak ni na papiru, besmisleno je govoriti o bilo kakvom programu, planovima i ciljevima. Jer temelj svake pravne države treba biti
demokracija. Mi ćemo svakako sa zahtjevom za ocjenu ustavnosti ovog zakona iznijeti u javnost svoj prijedlog rješenja izbornog zakona. Međutim, nevjerojatna je činjenica da 12 godina koliko Sabor zna za ove nezakonitosti da nitko nije reagirao. HDZ i SDP okupirali su ovu zemlju korupcijom, biti će bolan i dugotrajan proces da se ona raspetlja i da se uvede demokracija. Mi ćemo se naravno obratiti i europskim institucijama koje su između ostaloga i dale naputak Republici Hrvatskoj da uvede elektronsko glasovanje, što je HDZ također odbio, ali neka ostane barem trag da smo se borili. Eto, hvala, toliko od mene, ako imate pitanja, izvolite.